čovjek koji je dosta svog života proveo sa Sinanom Sakićem i u Južnom vjetru i nakon Južnog vjetra, Kemal Malovčić. Kemale, evo danas na dženazi Sinanu Sakiću u Loznici, malo nam ispričaj kako ste počeli, kako je bilo sa Sinanom raditi, kako je bio Sinan u tim mlađim danima vašim? Ja, bilo je to davno, baš podavno. Ja sam bio kod Diskosa u produkciju, on je bio kod Južnog vetra Mileta i onda odjednom on rekao, Kemalo bi mogao doći opet u Južni vjetar, ali on imaju neki svoji pjevački kvaliteta na drugi način. I onda odjednom on je mene zvao, Konjević je došao da radi ploču u Južni vjetar i ja odem na probu kao neku i onda Mile je to čuo kako ja to nešto pjevam. Onda sam ja došao u Južni vjetar isto i onda smo se spojili. Sinan je već bio tamo, bio je Mile i Šemca. E onda posle mene je došla Dragana Mirković, ona nije dugo ni ostala kod nas, ona je odmah otišla nakon dva albuma, tri. Pa mi smo ostali ta stara garda i tako. Radili smo koncerte, turneje. Bili smo prijatelji kućni, živjeli jedan fin život. A sudbina nosi svoje, ne možeš ti tu ništa više promijeniti. Žao mi je, bolno je, teško mi je. Ne znam šta ti kažem. Zajednička putovanja, Južnog vjetra, te turneje, koncerti, nastupi. Jel se prisjećate često toga? Kako ne, mi smo išli, to je bila jedna ekipa gdje jedu i spavamo, je zajedno jedemo, zajedno odmaramo, putujemo, pjevamo. A tu ti je jedna familija bila, kao eto tako familija i baš ono nije bilo nikad neki trzavica, ono i Sinčo je bio, imao dušu dobro, Allahu rahmatelj, eto, sudbina je svoja, njemu knjiga tako napisana, svi ćemo polako, naša kaže, muslimanski nije žaliti, od Boga je, kod nas se ne žali, meni ga je žao, ja to nosim u duši.